Svetoga. Amen. Poslušajmo riječ Božju iz prve poslanice Svetoga Pavla apostola Solunjanima. Nećemo da budete u neznanju, braćo, o onima koji su usnuli. Da ne tuguje vam uistinu velimo po riječi Gospodnja, mi živi, preostali za dolazak Gospodnji nećemo preteći oni koji su usnuli. Jer sam će Gospodina zapovijed, na glas arkanđelov, na zov trublje Božje sići s neba. I najprije će uskrsnuti mrtvi u Hristu, a zatim ćemo mi živi. Smiru se, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, Gospodnji kraljevo Tvoja, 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 Duh nam svojega, daj nam danas i otpusti nama duga naša. Kako i mi otpustamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Daruj njima, Gospodine, počivali u miru, duše njihove, duše svih pravovjernih mrtvih, neka po milosrđu Božje počivaju u miru. Amen. Sretan vam dan hrvatskih branitelja, sretan vam dan pobjede i sretan vam dan domovinske zahvalnosti. Na današnji dan prije 28 godina započela je veličanstvena akcija, vojno-redarstvena operacija Oluja. Na današnji dan bio je to početak kraja rata, četverogodišnjeg rata u kojem su mnogi dali svoje živote. Molim vas da minutom šutnje odamo počast upravo za one koji su svojim životima platili slobodu, platili to da mi danas možemo živjeti u miru i blagostanju. Neka im je vječna slava. Sada vas molim da se uputi. Još jednom sretan vam dan pobjede, dan domovinske zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja. Prije 28 godina Hrvatska vojska na čelu sa prvim hrvatskim predsjednikom dr. Franjom Tuđmanom ostvarila je veličanstvenu
pobjedu koja je praktički označila kraj četverogodišnjeg rata, kraj agresije na Hrvatsku. U tom ratu mnogi su dali živote svoje, ali je mene uvijek fascinirala dalekovidnost prvog hrvatskog predsjednika koji je praktički uspio ostvariti stoljetni san da mi danas imamo slobodnu, samostalnu Republiku Hrvatsku. Molim vas da minutom šutnje odamo počast prvom hrvatskom predsjedniku. Neka mu je vječna slava.